Dobar vam dan, draga djeco, i ovoga četvrtka u našoj televizijskoj školi. Naravno, počinju četvrti razredi. I jedna mi je ptičica šapnula da vam je jučer ovdje bilo u našoj televizijskoj učionici jako zabavno. Sigurna sam da će to potvrditi i naša učiteljica Gordana. Dobar dan. Dobar dan, Martina. Da, bilo nam je jako, jako zabavno, ali naravno zabavno će nam biti i danas. Pa da, zabavno je svo gradivo za četvrte razrede. Meni je čak i matematika zabavna. Pa može matematika i tekako biti zabavna. Naši nam učenici stalno šalju radove. Hoćemo li malo pogledati što su nam oni to poslali, koliko su bili vrijedni? Naravno, svakako. Evo, bili su vrijedni na različitim područjima. Jelena nam je poslala za matematičke zadatke, pohvale za Jelenu. Ona zna da je upornost i vježbanje jako važno kada želimo ojačati svoje matematičke kompetencije. Marko iz Vele Luke nam je poslao i simbol svoje Vele Luke, prekrasan crtež golubice. Mira. Tako je. Nosi maslinovu grančicu. Mirjana je isprobala ono što smo mi radili u našoj učionici. Provjeravala je osjetilo njuha. Bravo, i Mirjana. Okusa, da. Odličan rad. Evo, vidim da su i mali planeti pronašli mjesto u brojnim domovima. A ovdje nam se javio Marin koji je napravio mozgalice iz hrvatskog jezika. Pa ja ovom putem molim Marina da nam pošalje i poveznice na svoje mozgalice kako bismo ih mogli i odigrati ovdje u studiju. Evo, kao što sam rekla, mali planeti, prekrasni, odlični, naši su mjesto u domovima naših učenika, kao i daljnje igranje riječi u voda. Ovdje nam se javila i Marta, kojoj je u izradi malog planeta pomogao tata. Pohvala tati. Evo, i Vita iz Čakovca je također napravila mali planet, a ovdje nam je Bruna, ona nam je u stvari nacrtala na dlanovima ruke biljku i poslala poruku čuvajmo naš planet. Učiteljice, mali planeti su hit među našim đacima. Jesu, a zato što i lijepo izgledaju, a i stvarno je bio izazov ih napraviti. Pa ja nadam da i dalje brinu o njima i da prate što se događa, koje promjene se događaju, mada vjerujem da su već i zaključili sve promjene koje su se dogodile. Što ćemo danas učiti? Danas ćemo nastaviti pisano dijeliti, zatim ćemo govoriti o životinjama i razvrstavati ih u različite kategorije, ali i govoriti o povezanosti biljaka i životinja i govorit ćemo o Međunarodnom danu dječje knjige. Sjajno. Draga djeco, jeste li spremni? Sigurna sam da jeste, no prije svega idemo se malo razgibati. Tjelesni. Bog djeco, ja sam Dario i danas ćemo vježbati zajedno. Ja ću biti vaš učitelj tjelesne i zdravstvene kulture, a imamo iznimnu čast što je danas s nama jedan vrhunski sportaš, svjetski prvak iz 2005. godine, Stjepan Božić. Stjepane, hvala što si tu. Dobar dan. Dobar dan. Ovako ćemo. S obzirom da je danas tema boks, vježbat ćemo i boksat ćemo sa Stjepanom, ali ja mislim za početak da je najbitnije da se dobro zagrijemo. Apsolutno. Znači, za početak je vrlo bitno se zagrijati da ne bi došlo do nekih ozljeda ili nekih neočekivanih situacija koje ne želimo da se desi. Ajmo krenuti. Može. Znači, krenut ćemo od vrata. Vrtimo glavu u jednu stranu. Druga strana. Pretpostavljam da je strašno bitno da dišemo dok izvodimo ove zadatke. Vrlo je bitno pratiti svaki pokret i sa disanjem. Ok. Idemo sada glavu na jedno rame, na drugo rame. Napred, nazad. Dobar. Idemo sada zagrijati ramena. Kruženje ramenima prema naprijed. Osjetiti stezanje ramena i mišića oko ramena. Jedno prema nazad. Vrlo je bitno svaku vježbu, tu zagrijavanje, izvoditi opušteno i mekano.
Znači, nema nikakve krutosti. Dobar. Idemo sada zagrijati rameni pojas i ruke. Može. Znači, idemo jedna ruka, jedna strana. Ista ruka, druga strana. Primijetite da je Stjepan stalno na prstima, da je u kretanju i pripremamo se za kasniju izvedbu samih udaraca u boksu. Druga ruka, jedna strana. Ista ruka, druga strana. Dobar. Idemo plivati prema naprijed. Znači, opet smo na prstima, opušteni smo. Dišemo. Druga strana. Unatrag. Dobar. Ok, sad smo se još malo zagrijali, možemo malo bolje zagrijati ta ramena. Idemo sa skokom. Jedna strana. Dobar, druga. Unatrag. Dobar. Idemo struk. Jedna strana. Druga. Idemo lijevo-desno. Spuštamo ruke niz butine skroz do koljena. Dobar. Idemo napred-nazad. Ok, idemo lijevo, desno, napred, nazad. Lijevo, desno, napred, nazad. Dobar. Idemo malo istegnuti noge. Znači, spustimo se. Istežemo obje noge. Nakon toga prebacimo težište na... Možemo na lijevu nogu. Istežemo lijevu nogu. Nakon toga istegnemo desnu nogu. Nakon toga sjednemo dole sa laktovima, raširimo koljena. Ok. Super. Mislim da smo spremni. Za glavni dio. Može? Je. Ok. Osnovni direkt u boksu je... Osnovni udarac u boksu je direkt. Pardon. Malo sam pomiješao. Idemo raditi direkte. Ali ono što je prije svega bitno, prije tih samih udaraca rukom, da napravimo kretnju nogom. Okay. Koja je potrebna za pravilan udarac rukom. Znači, stanemo u gard, ruke su opuštene i prebacujemo težinu sa desne na lijevu. Radimo to na izmjence. Krenemo. Težina s desne, težina na lijevu. Na desnu, na lijevu. Na desnu, na lijevu. Na desnu, na lijevu. Na desnu, slobodno malo ubrzamo. Hop, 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 hop. Bravo. Vrlo bitno je da smo na prstima. Ok, mislim da si spreman sad za jedan nivo dalje. Može. Stavimo ruke u gard. Desna ruka je
na desnom obrazu. Lijeva ruka je malo ispred nje i malo je povišena. Idemo, znači, raditi sa nogama ovo što smo prije radili. Mm-hmm. Prebacivati težinu sa desne na lijevu. Idemo. Lijeva, desna. Lijeva, desna. Slobodno ubrzamo. I ubacujemo polako ruke. Znači, kad idemo naprijed, ide ruka. Ruka se ispucava. Bravo. Ok, to je lijeva. Idemo desnu probat. Prije nego što ispucamo desnu ruku, znači u gardu smo, sjednemo na desnu nogu i onda prebacujemo težinu na lijevu nogu i u isto vrijeme ispucavamo desnu ruku. Znači, sjednemo na desnu, sjednemo na lijevu, ide desna ruka. To izgleda ovako. Vrlo je bitno disanje. Znači, dišemo na način, svaki put kada je udarac, onda je izdah. Ajmo ubrzat. Idemo probati ubaciti na izmjence lijevu, desnu. To isto možemo probati u parovima. Ako imate brata ili sestru, možete to probati u parovima napraviti. Evo, sad ćemo kolega i ja to napraviti u parovima. Stjepane, ja mislim da smo dobro odvježbali. Ja sam se uznojio. Ja isto. Napravit ćemo malu pauzu, vidimo se kasnije. Prvo ćemo krenuti sa satom matematike. Do sada smo već pisano dijelili četveroznamenkaste i peteroznamenkaste brojeve. Danas ćemo pisano dijeliti šesteroznamenkasti broj jednoznamenkastim brojem. Pa evo, prije nego krenemo, pogledat ćemo napisani primjer. Već je riješen primjer kako podijeliti 367.311 brojem 3. Ali prije nego krenemo u postupak dijeljenja, najprije ćemo se prisjetiti značenja pojedinih znamenaka u šesteroznamenkastom broju. Pa ako pogledamo broj 367.311, onda vidimo da on ima jednu jedinicu, jednu deseticu, tri stotice, sedam tisućica, šest desetisućica i tri stotisućice. On nam je dijeljenik, dijeljitelj nam je broj 3, a imamo i količnik 122.437. Ja vjerujem da biste znali odrediti koju vrijednost ima znamenka 3. Tako je. A koju vrijednost ima znamenka 2? Imamo dvije vrijednosti, tako je. To su tisućice i deset tisućice. I koliko imamo 100 tisućica u ovom broju? Točno,
ima jedna. Ja ću vam sada objasniti kako dijelimo šesteroznamenkasti broj jednoznamenkastim brojem na dulji način, a nakon toga ću pojasniti kako dijelimo na kraći način. Znači, kada krećemo u dijeljenje na dulji način, krećemo dijeliti od 100 tisućica, pa dijelimo 3 podijeljeno sa 3 je 1, 1 puta 3 je 3, 3 minus 3 je 0. Dopisujem 6 10 tisućica. 6 podijeljeno sa 3 je 2, 2 puta 3 je 6, 6 minus 6 je 0. Dopisujem 7 tisućica. 7 podijeljeno sa 3 je 2, 2 puta 3 je 6, 7 minus 6 je 1 i dopisujem 3 stotice. 13 podijeljeno sa 3 je 4, 4 puta 3 je 12, 13 minus 12 je 1, dopisujem 1 deseticu. 11 podijeljeno sa 3 je 3, 3 puta 3 je 9, 3 puta 3 je 9, 11 minus 9 je 2 i dopisujem 1 jedinicu. 21 podijeljeno sa 3 je 7, 7 puta 3 je 21, 21 minus 21 je 0. Ja vjerujem da nam neće biti teško oduzimati na kraći način. Pa evo, pojasnit ćemo postupak dijeljenja na kraći način. Znači, 367.311 podijeljeno sa 3, krećemo od dijeljenja najveće vrijednosti 100 tisućica. 3 podijeljeno sa 3 je 1, 1 puta 3 je 3, 3 minus 3 je 0. Dopisujem 6. 6 podijeljeno sa 3 je 2, 2 puta 3 je 6, 6 minus 6 je 0. Dopisujem 7. 7 podijeljeno sa 3 je 2, 2 puta 3 je 6, 7 minus 6 je 1. Dopisujem 13. 13 podijeljeno sa 3 je 4, 4 puta 3 je 12, 13 minus 12 je 1. Dopisujem 1. 11 podijeljeno sa 3 je 3, 3 puta 3 je 9, 11 minus 9 je 2. Dopisujem 1. 21 podijeljeno sa 3 je 7, 7 puta 3 je 21, 21 minus 21 je 0. Vjerujem da neće biti problem sada rješavati zadatke pisanog dijeljenja šesteroznamenkastog broja jednoznamenkastim. Postupak je posve isti kao kad dijelimo broj koji je četveroznamenkasti ili peteroznamenkasti, samo što imamo veći broj sa više znamenaka, pa i postupak dijeljenja je duži i onda moramo biti malo više koncentrirani jer se može dogoditi pogreška. Pa mislim da možemo krenuti. Prvi zadatak nam kaže: u velikom rasadniku cvijeća u 3 staklenika posađeno je ukupno 427.935 lukovica tulipana. U svakom od tih staklenika posađen je jednak broj lukovica. Koliko je lukovica tulipana posađeno u jednom stakleniku? Vjerujem da se sjećamo onog postupka kako rješavamo zadatak riječima, znači određujemo što je poznato, a poznato nam je da imamo 427.935 lukovica. Znači 427.000, vjerujem da pišete zajedno sa mnom. Znamo da one rastu u tri staklenika. Mi trebamo izračunati koliko je u jednom stakleniku i naravno da ćemo onda dijeliti brojem 3. Znači broj 3 nam je djelitelj i sada računamo količnik. Rješavat ćemo na kraći način. 4 podijeljeno sa 3 je 1. 1 puta 3 je 3, 4 minus 3 je 1, dopisujem 2. 12 podijeljeno sa 3 je 4, 4 puta 3 je 12, 12 minus 12 je 0, dopisujem 7. Pazimo na potpisivanje znamenaka. 7 podijeljeno sa 3 je 2,
2 puta 3 je 6, 7 minus 6 je 1, dopisujem 9. 19 podijeljeno sa 3 je 6, 6 puta 3 je 18, 19 minus 18 je 1, dopisujem 3. 13 podijeljeno sa 3 je 4, 4 puta 3 je 12, 13 minus 12 je 1, dopisujem 5, 15 podijeljeno sa 3 je 5, 5 puta 3 je 15, 15 minus 15 je 0. I naravno, trebamo odgovoriti na pitanje koliko je lukovica tulipana posađeno u jednom stakleniku. Odgovor je u jednom stakleniku posađeno 142.645 lukovica tulipana. Možemo sada na drugi zadatak. Drugi zadatak je kratak. Umnožak brojeva 37.986 i 8 umanjite 4 puta. Ako moramo izračunati umnožak brojeva, znači da prvo moramo brojeve 37.986 i 8 pomnožiti, a onda ako moramo umanjiti 4 puta, to znači da ćemo što raditi? Da ćemo dijeliti. Pa ću najprije postaviti zadatak. 37.986 puta 8. I to trebamo podijeliti sa 4. Ja sam u ovom zadatku koristila zagradu. Jesam li ju trebala koristiti? U stvari mogla sam ju i izbjeći jer znamo da kad imamo zadatak koji se odnosi na množenje i dijeljenje, da onda računamo po redu i da nije nužno da bude zagrada, ali ovako je matematički ispravnije. Pa ćemo najprije, evo tu gore ću pomnožiti, 37.986, ja pišem gore djeco zato što nemam dovoljno mjesta na ploči, a vi u svojim bilježnicama sigurno imate više mjesta. Znači najprije množim, 8 puta 6 je 48, 8 pišem 4 pribrajam, 8 puta 8 je 64 i 4 je 68, 8 pišem 6 pribrajam, 9 puta 8 je 72 i 6 je 78. 7 pišem, 7 ću pribrojiti. 8 pišem, 7 ću pribrojiti. 8 puta 7 je 56 i onih 7 je 63. 6 pišem i 3 pišem i 6 pribrajam. 8 puta 3 je 24 i 6 je 30. Umnožak je 303.888, pa ću ga sada i zapisati. 303.888 i sada to trebam podijeliti sa 4, odnosno izračunati koliki je količnik. 3 ne dijelim sa 4, nego dijelim 30 sa 4. 30 podijeljeno sa 4 je 7. 7 puta 4 je 28, 30 minus 28 je 2, 23 podijeljeno sa 4 je 5, 5 puta 4 je 20, 23 minus 20 je 3, dopisujem 8, 38 podijeljeno sa 4 je 9, 9 puta 4 je 36, 38 minus 36 je 2, dopisujem 8. 28 podijeljeno sa 4 je 7. 7 puta 4 je 28, 28 minus 28 je 0, dopisujem 8. 8 podijeljeno sa 4 je 2, 2 puta 4 je 8, 8 minus 8 je 0.
I dobili smo rezultat 75.972. Sljedeći zadatak nam kaže kravata kojom je prije više od desetljeća opasana pulska arena, završila je u Guinnessovoj knjizi rekorda. Bila je duga čak 808 tisuća milimetara. Petina kravate iskorištena je da se omota arena. Koliko je dugačak bio ostatak kravate? E sad tu moramo dobro paziti što ćemo sve raditi. Znači, ako znamo da je kravata bila dugačka 808 tisuća milimetara, trebamo prvo izračunati kolika je ta petina kravate koja je omotana oko arene, pa trebamo onda dijeliti brojem 5. Ja vjerujem da ste vi prepisali sa ploče, pa ću ja sada i obrisati jer nam treba prostor za računanje. A vi za to vrijeme možete napisati 808 tisuća podijeljeno sa 5 i počnite računati. 808 tisuća dijelimo brojem 5 i računamo petinu duljine kravate. Znači dijelimo 8 podijeljeno sa 5 je 1. 1 puta 5 je 5, 8 minus 5 je 3. Dopisujemo 0. 30 podijeljeno sa 5 je 6. 6 puta 5 je 30. 30 minus 30 je 0. Dopisujem 8. 8 podijeljeno sa 5 je 1. 1 puta 5 je 5, 8 minus 5 je 3. Dopisujem 0. 30 podijeljeno sa 5 je 6. 6 puta 5 je 30. 30 minus 30 je 0. Dopisujem 0. 0 podijeljeno sa 5 je 0. 0 puta 5 je 0. 0 minus 0 je 0. Dopisujem 0. 0 podijeljeno sa 5 je 0, 0 puta 5 je 0 i 0 minus 0 je 0. Znači, rezultat nam je 161.600. Sada smo dobili da je to petina omotana oko arene. A sad moram izračunati koliki je dugačak bio ostatak kravate. Kako ćemo to izračunati? Tako da ćemo od ukupne duljine 808.000 oduzeti petinu, znači 161.600. Pa ćemo to sada oduzeti. 808.000. Naravno, pazimo na potpisivanje znamenaka. 161.600. I krećemo u oduzimanje. 0 minus 0 je 0. 0 minus 0 je 0. 10 minus 6 je 4, 8 minus 1 je 7 i minus 1 je 6, 10 minus 6 je 4 i minus 1 je 10 minus 6 je 4, pardon, i 8 minus 1 je 7 i minus 1 je 6. Znači, rezultat je 646.400 milimetara nam je dugačak bio ostatak kravate. E sada, kada bismo to željeli izraziti u centimetrima, znamo da 1 cm ima 10 milimetara, onda bismo i lako izračunali koliko je to centimetara. Znači, to bi bilo 64.640 centimetara. Odnosno, u decimetrima bi to bilo 6.464 decimetra, a po procjeni koliko bi to otprilike bilo metara? Po procjeni bi to bilo oko 646 metara, a to je veličina kao 6 nogometnih igrališta, znači jako, jako dugačko. Ja se nadam da vam nije bilo teško pisano dijeliti šestoroznamenkasti broj jednoznamenkastim, pa da neće biti ni problem da riješite ove zadatke za domaću zadaću. Pa vas ja molim da prepišete, imate tri zadatka dijeljenja i
tri ponuđena rezultata, odnosno količnike. Znači, dijeljenje povezati sa odgovarajućim količnikom. Draga djeco, evo nas natrag, u društvu smo i dalje sa našim proslavljenim boksačem Stjepanom Božićem. Odradili smo jedan fantastičan set vježbanja, naučili smo neke važne stvari vezane uz boks, a sada ja mislim vrijeme da se dobro istegnemo na kraju treninga. Apsolutno. Djeco draga, kao što je zagrijavanje vrlo bitno i vrlo važno kod početka bilo kakvih sportskih aktivnosti, isto tako i stezanje je čak možda još i bitnije da napravite, zato što to prevenira i ozljede i razno razne istegnuća. Znači, ajmo se istegnuti. Može. Najbitnije je istegnuti ono što nam je najviše radilo. U principu radilo nam je cijelo tijelo. Ali ajmo krenuti sa vratom. Može. Znači, istegnemo vrat u jednu stranu. Ok, idemo druga strana. Ok, idemo istegnuti ruke. Zamislimo da ste sami. Trebate zid. Moj kolega će glumiti zid. Znači, stavimo dlan jedne ruke na zid i lagano, lagano istegnemo ruku. Ako smo u paru, možemo to napraviti zajedno. Može. Znači, stavimo ruke tu. Vrlo je bitno kad izvodimo vježbe i stezanje da smo opušteni, da smireno dišemo, nema zaustavljanja daha, nema ukočenosti. Ok, dobar. Idemo još istegnuti ruke, jednu ruku. Moramo istegnuti tricepse zato jer su u boksu oni dosta rade, tako da moramo i njih istegnuti. Jedna ruka, druga ruka. Pa onda na ovaj način. Evo da vidite s leđa kako to izgleda. Druga ruka. Ok. Idemo ruke iznad glave. Nagnite se polako na jednu stranu. Dišite. Druga strana. Dobar. Imamo noge stegnuti. Znači, jedna strana. Pazite na balans. Druga. Druga. Idemo malo leđa istegnuti. Lagano savijemo noge u koljenima i dodirnemo sa svojim vrškovima prstiju, vrškove prstiju nogu. Istežemo leđa. Ja mislim da je to to. Hvala vam što ste vježbali s nama. Hvala Stjepane. Još jednom, naučili smo puno u boksu, a vi ostanite s nama i vježbajte. Budite tjelesno aktivni.
Jako mi se sviđa današnji raspored. Prvo tijelovježba, onda matematika, pa opet tijelovježba i na kraju priroda i društvo. Je li tako, učiteljice? Tako je. Ono što ste zadnji puta radili na prirodi, u prirode i društvu, na satu prirode i društva, su bile biljke. Tako hoćemo je. Li danas malo više nešto doznati o životinjama? Točno. Danas Super. Ćemo više govoriti o životinjama. Naravno, govorit ćemo i o biljkama, ali mm-hmm. više naglasak na životinjama. Pa da, pa životinje i biljke su u stvari neraskidiva spona. Tako je. A ja vjerujem da naši učenici jako vole životinje. Imaš li ti kakvu životinju, Martina? Nemam, imaju moji roditelji. Mm-hmm. Imamo psa Rodžera. On je mješanac. Mješanac između šnaucera i terijera. Crno-bijeli je, patuljastog rasta je, jako je veseo. Pametan, smiješan i vječito gladan. Mm-hmm, dobro. A čime ga hraniš? Pa naravno, ima svoju hranu, ali volimo nekad mu malo dati i meseka. Pa dobro, evo onda sad reci mi ovoga, s kojeg razloga obično ljudi imaju psa? Ja isto imam psa, ali evo, kad bi ti sad imala baš svog psa, iz kojeg razloga bi ga imala? Pa, mislim da i naša djeca znaju za onu poznatu uzrečicu da je čovjek najbolji, da je pas najbolji čovjekov prijatelj. I doista jest tako. Pas je uvijek uz vas ovdje. Ta ljubav koju vam on pruža, to je nevjerojatno. To se s ničim ne može mjeriti. Dobro. Ajde da se možete igrati s njim, maziti. Vidim, Martina, da ti je jako drag tvoj je. Pas. I vjerujem da učenici isto imaju svoje kućne ljubimce o kojima bi mogli pričati danima. Ali evo sada ćemo se, nastavit ćemo sad prirode i okay, društvo. Hvala ti, Martina. Mm-hmm. Neki od vas su rekli da imaju krave i kokoši. Njihova uloga je sasvim drugačija nego što je uloga kućnih ljubimaca. Vjerujem da ste primijetili da neke životinje žive dalje od naših domova, žive u šumama i o njima ćemo danas govoriti. Pa evo da krenemo. Ovdje imamo fotografije životinja za koje vjerujem da ih dobro prepoznajete i isto tako dobro znate da su to domaće životinje. Domaće životinje su one životinje koje čovjek u svom domaćinstvu uzgaja i brine se o njima. Upravo poput ovih životinja koje su na fotografiji, to su konj, krava, patka, guska, magarac i ima ih još, nisu sve navedene. Osim domaćih životinja, tu su i divlje životinje. To su životinje koje žive u prirodi i o kojima se čovjek ne brine kao o domaćim životinjama i ne uzgaja ih. Brinu se eventualno lovci kada životinje nemaju dovoljno hrane. Ovo su neke od divljih životinja, medvjed, divlja svinja, srna, naravno ima ih puno više. Neke se životinje hrane biljkama i nazivamo ih biljožderima ili biljojedima. Neke od biljoždera ili biljojeda su i životinje koje vidite na fotografiji, a to su vjeverica, srna, zec, krava, ovca, koza. Neke se pak hrane mesom i zato ih zovemo mesožderima ili mesojedima. Imate i fotografije mesojeda. Evo, to je, na primjer, vuk, zmija, jastreb, lisica. Također ima ih više. A dio životinja se hrani i biljkama i životinjama i zato ih nazivamo svežderima ili svejedima, kao što su svinja, jazavac, medvjed. Biljke su važne za život životinja. Vidimo ovdje i na fotografijama. Između ostalog, biljke su životinjama hrana, ali isto tako životinje su važne u životu biljaka. Znači, međusobno su jako povezane, a povezane su u zajednicu koja se zove životnom zajednicom. Znači, određene biljke i određene životinje čine životnu zajednicu. A stanište je prostor na kojem prevladavaju isti životni uvjeti i na kojem žive određene biljke i životinje. Staništa mogu biti različite. Evo ovdje na fotografijama vidite stanište travnjaka, šume, močvare, postoje staništa rijeke, jezera, znači različita staništa imamo. Pa ćemo sada mi i provjeriti što ste vi do sada upamtili o biljkama i životinjama i riješit ćemo mali kviz. U stvari, najprije ćemo ponoviti, a nakon toga ćemo riješiti mali kviz, a ponovit ćemo da
životinje mogu biti divlje. Divlje životinje žive u prirodi i slobodno se kreću. Pa ovdje imamo fotografije neke od njih. Evo lisica, ovo nam je zec, jež, divlja svinja, jastreb, sova, medvjed i vuk. U blizini svojih nastamba, u blizini svojih kuća, ljudi drže domaće životinje kojima se brinu. Evo, krava, svinja, kokoš, patka, pura, koza, ovca i ovo nije zec, nego je kunić. Zato što je to zec raste slobodno u prirodi, a kunić je ona vrsta koju čovjek uzgaja. Među kućne ljubimce, najčešći kućni ljubimci su pas, mačka, hrčak i ribica. A što se tiče njihove prehrane, rekli smo da mogu biti biljožderi, mesojedi i svejedi. Od biljoždera ćemo spomenuti zec, puž i krava. Od mesoždera sova, žaba i lisica. A od sveždera ćemo spomenuti lisicu. Od sveždera ćemo spomenuti lisicu, ježa, divlju svinju i jazavca. A sada ćemo riješiti mali kviz znanja, zato što se kroz igru najbolje ponavlja i vježba. Pa sada kad razvrstamo naše životinje prema načinu prehrane, bit će vam puno lakše i odrediti kakve su one s obzirom na način prehrane. Imena životinja, znači razvrstavamo na biljojede, mesojede i svejede. Za ovcu znamo da se hrani čime? Biljkama, tako je, pa ću staviti u biljojede. Za vuka sam sigurna da bez poteškoće znate da se hrani mesom i da je mesojed. Onda nam je krava. Krava nam također se hrani biljkama, pa je biljojed. Kokoš, kamo ćemo staviti kokoš? Hoćemo ju staviti u biljojeda, mesojeda ili tu? Možda u mesojede? Ne. Kokoš ćemo staviti u svejede. Jež. Kamo ćemo ježa staviti? Biljojed? Mesojed? Ne. I ježa ćemo staviti u svejeda. Svinja. Svinja nam je također svejed. Njoj baš sve odgovara. Ali zato zmija nam je mesojed, pa ćemo zmiju staviti u mesojede. Koza nam također se hrani biljkama, pa je biljojed. Zec, kamo ćemo zece staviti? Isto ćemo ga staviti u biljojeda. Orao, orao nam je mesojed. Pas nam je mesojed. I medvjed nam je svejed. Sad ćemo vidjeti jesmo li točno posložili. Znači biljojedi, mesojedi, svejedi. Sve je točno. Evo, ako želite, pročitajte još u svojim udžbenicima nešto o domaćim životinjama, o šumskim životinjama, o biljojedima, o mesojedima, o svejedima. Vjerujem da ćete puno toga novog saznati. Sad hrvatskog jezika započet ću čitanjem ulomka iz jedne priče. Ne, neću vam reći o kojoj se priči radi. Molim vas da pažljivo poslušate i sigurna sam da ćete sami otkriti. Pa udobno se smjestite. Jedne lijepe ljetne noći čuvali konjari na livadama konje. Čuvali, čuvali, a napokon zaspali.
Kad oni zaspali, doletjele sa oblaka vile da se malo poigraju sa konjima po vilinskom običaju. Uhvatila svaka vila po jednog konjica, sjela na njega pa ga šiba svom zlatnom kosom i tjera ga u okrug po rosnoj travi. A bijaše među vilama jedna mala vila po imenu Kosinka, koja bijaše ove noći prvi puta sašla na zemlju sa oblaka. Učinilo se Kosinki vrlo divotno jašiti ovako kao vihor po noći na konjicu. A baš ona bijaše uhvatila najživljeg vranca, malenoga, a ljutoga kao vatra. Trči vranac sve uokrug sa drugim konjima, a najbrži je od sviju. Sve po njemu pjena prska, ali Kosinki se htjelo još bržega jahanja. Sagne se ona i uštipne vranca za desno uho. Poploši se vranac, digne se na stražnje noge, a onda poleti ravno preda se, ostavi druge konje, ostavi livade i odnese kao vihor Kosinku u daleki svijet. Mililo se Kosinki ovo strelovito jašenje. Trče oni kao vjetar ukraj polja, ukraj rijeka, ukraj livada i brda, ukraj dolina i brda. Bože mili, koliko li stvari zemlja nosi, pomisli Kosinka radosno gledajući ove ljepote. No najviše joj se svidjelo kad projuriše ukraj jednog kraja gdje bijaše gora, a na njoj divna šuma, pod gorom dva zlatna polja kao dvije zlatne marame, na njima dva bijela sela kao dva bijela goluba, a malo podalje velika voda. Ali vranac neće da stane ni ovdje ni nigdje, nego on juri kao bijesan dalje i dalje. Trči tako vranac sa Kosinkom dugo i dugo i napokon dođeše do jedne silne ravnice, a sa ravnice studen vjetar piri. Uleti vranac u ravnicu, a ono sama žuta zemlja. Nigdje ni travke ni drveta, a sve veća studen što dalje ulaze u ravnicu. Koliko pak ono bijaše ravnica, ne da se ispripovijedati, jer je živ čovjek ne bijaše nikada prošao. Vjerujem da vam se svidio ovaj ulomak i vjerujem da ste pogodili o kojoj se knjizi radi. A isto tako vjerujem da volite čitati. Čula sam jednu krasnu izreku koja kaže: na ovom svijetu ne postoji netko tko ne voli čitati, samo neki još uvijek nisu pronašli pravu knjigu. Ja vjerujem da ste vi već sada pronašli pravu knjigu i da ste je zaista pročitali. A zašto danas pričamo o knjigama? Zato što je 2. travnja Međunarodni dan dječje knjige. Zašto se uopće on obilježava 2. travnja svake godine? Zato što se 2. travnja 1805. godine rodio književnik Hans Christian Andersen. Ja vjerujem da ste vi čuli i čitali njegovu poznatu bajku Ružno pače, koja je jedna od bajke, ali možda najpoznatija. Njegova su djela prevedena na više od 150 jezika i tiskana u više milijuna primjeraka. Njemu u čast Međunarodni dan dječje knjige obilježava se na njegov rođendan. Znači, njemu je rođendan na današnji dan 2. travnja. Svake 2. godine dodjeljuje se Andersenova nagrada piscima i ilustratorima dječjih knjiga, a od 1996. do danas hrvatski kandidati za Andersenovu nagradu bili su pisci Ivan Kušan, Luko Paljetak, Zvonimir Balog, Sunčana Škrinjarić, Višnja Stahuljak, Joža Horvat i Miro Gavran. Sigurna sam da ste pročitali neke od njihovih knjiga, a isto tako ste i upoznali djela Ivane Brlić-Mažuranić koja se naziva Hrvatskim Andersenom. Međunarodni dan dječje knjige osmišljen je kako bi se djecu potaklo na čitanje i kako bi tu naviku zadržali cijeli život. Vjerojatno će neki od vas se zapitati zašto je dobro čitati, pa ćemo evo sada ponuditi i odgovore u izrekama poznatih ljudi koji su stvarno prekrasne. Knjige su naočale kroz koje gledamo svijet. Osim psa, knjiga je čovjekov najbolji prijatelj. Ideje koje su mi promijenile život dobila sam čitajući. Ovo su samo neke od izreka, a isto tako ovdje imamo i neka pojašnjenja što se događa ako čitamo.
Znači, čitanje otvara teme za razgovor. Na osnovu pročitanog dijela sigurno ćete moći s nekim povesti razgovor o tome. Potiče stvaralaštvo, različito stvaralaštvo može poticati. Već smo pričali da se mogu i uglazbiti dijela, da se mogu oslikati, jača pamćenje, jer ako više čitamo, više ćemo toga moći i upamtiti. Jača empatiju, jer kroz čitanje različitih priča i mi proživljavamo neke doživljaje tih likova i poistovjećujemo se s njima. Također, ukoliko oni imaju probleme, vidimo kako su oni to riješili, promišljamo kako bismo to mi mogli napraviti, otkrivamo nove svijetove koje vjerojatno nikada ne bismo mogli upoznati, a da ne čitamo. Knjiga nam popravlja raspoloženje, pridonosi boljem izražavanju i obogaćuje rječnik i prije svega opušta nas. Vjerujem da ovi razlozi su dovoljni da i vi krenete u avanturu čitanja. A sada ćemo riješiti kviz znanja koji se odnosi na ulomak pročitanog dijela Regoča. Pa ja sad pozivam Martinu da nam se pridruži me, i da pokuša riješiti kviz. Odlično, volim kvizove. Baš možemo krenuti. Odlično. Hoćete da ja čitam pitanja? Naravno. Prvo pitanje, prikazuje li ulomak iz priče stvarne likove i događaje? Mislim da je odgovor ne, budući da je riječ o bajci. Odlično, bravo. Da vidimo. Dobro je. Drugo pitanje, gdje se nalazio Legen? E, sad to više nisam sigurna. Mm-hmm. Je li odgovor možda na planini? Evo, vidjet ćemo sada. Što misliš? To znači da je ovo što neki, da je krivi odgovor. Dakle, u ravnici je bio Legen. Okay. Zmaj je znak da je krivi odgovor. Kakav grad je bio Legen? Legen je bio hladan grad. Evo, sad ćemo vidjeti. Odmah ćeš dobiti odgovor. Ja vjerujem da učenici su isto bez teškoće riješili. Peto pitanje. Što je Regoč radio u Legengradu? Brojao kamenje, čistio snijeg ili gradio sebi kuću? Pa mislim da je ipak brojao kamenje. Uh-huh. Dobro, da vidimo. Je li odgovor točan? Tako je. Bravo. Šesto pitanje. Kako je Kosinka procijenila njegov posao? Besmislenim, korisnim ili potrebnim? Pa njegov posao je besmislen. Dobro, vidjet ćemo. Izvrsno. Sedmo pitanje. Kamo je Kosinka pozvala Regoča? Pozvala ga je na odmor ili na vrijedniji posao? Pa vjerojatno, ako je procijenila da je njegov posao bio besmislen, brojanje kamenja, onda ga je pozvala na vrijedniji posao. Mm-hmm. Bravo. Osmo pitanje. Je li Kosinki bilo teško nagovoriti Regoča da pođe s njom? Što vi mislite, učiteljice? Pa ne znam. Ćete malo pomoći? Mislim da joj nije bilo teško, ne. Dobro. Tako je. I deveto pitanje, Kosinka i Regoč su pozitivni likovi? Ja bih rekla da da. Tako je, pozitivni su. Ajmo još jedno. Eno gledaj iz sunca, pokaže zatim Regoč Kosinki. To je upravni ili neupravni govor? To je upravni govor. To smo učili. Tako je, to smo učili. Evo, bravo za tebe. I jedan pitanje krivi tko bi ili što bi u današnje vrijeme bila naša voda zlovoda. Mislim da svi znamo koji je odgovor. Još ćemo sada samo se osvrnuti na jedno istraživanje, a to je da vidimo koliko vi volite čitati. Pa ćemo sada najprije na prezentaciji pokazati kako vi možete doći do stranice koja se odnosi na istraživanje lekturnih naslova. Znači, pomoću ove stranice ili QR koda možete doći na stranicu gdje su ispisana imena lekturnih dijela, a vi onda kada tu imate popis najomiljenijih lekturnih dijela, vidite da je popis malo podugačak, vi samo znakom klika označite onu knjigu koja je vama najomiljeniji lekturni naslov u četvrtom razredu, pa ćemo onda vidjeti što vi to volite najviše čitati.
A isto tako možete otići na stranice e-lektire o kojima smo već pričali. Mali podsjetnik gdje pronaći e-lektire, znači na stranici lektire škole HR, a prijavljujete se sa svojim AAI@edu.hr identitetom, znači ime, prezime i @škole.hr. A što se može pronaći na stranicama e-lektire, pogledat ćemo sada. Znači, kada se prijavite, tu se nude popisi knjiga u različitim oblicima. Jedan od oblika su i zvučne knjige, pa onda možete pronaći i priče iz davnina kao zvučnu knjigu i poslušati. Možete odigrati nekakve literarne kvizove, a imate čak i prilagođeno na Brailleovom pismu, zatim ima građa lagana za čitanje, znači puno različitih sadržaja možete pronaći na e-lektirama, pa toplo preporučam da posjetite tu stranicu. Isto tako vas molim da odaberete vama najdražu knjigu, prisjetite se najdraže knjige i ilustrirate joj naslovnicu ili prema sadržaju izradite strip. Svakako uživajte u čitanju, bez obzira radi li se o lektirnom dijelu ili o nekom dijelu po izboru, i sami ste vidjeli koje su blagodati svakodnevnog čitanja. Danas smo puno toga učili, pa je i vrijeme za samovrednovanje. Ja molim vas da vi kod svoje kuće činite to sami, a ovdje meni će pomoći Martina, ali prije svega da objasnim uopće što to znači. Što bi to značilo samovrednovanje? Samovrednovanje, dakle, ocjena vlastitih sposobnosti i znanja. Znači, procjenjuješ samog sebe, koliko si uspješan u nečemu, koliko si dobar, a što bi u stvari trebao popraviti. Da. Dobro, s obzirom da smo mi danas učili više toga, mi ćemo samo procjenu vršiti na način uz pomoć ruku. Okay. Naravno da postoje različiti oblici, različiti načini. Ako nam je danas bilo sve jasno, onda ćemo dignuti ruku ruke u zrak, gore. Ruke gore. Ako nam je bilo onako niti jasno, niti nejasno, negdje smo na sredini, onda ćemo ispružiti ruke. A ako nam baš ništa nije bilo jasno vezano uz temu o kojoj smo danas govorili, onda ćemo staviti ruke uz tijelo. Pa evo, prvo pitanje se odnosi na pisano dijeljenje, odnosno samo vrednovanje se odnosi na pisano dijeljenje. Pisano dijelim šesteroznamenkaste brojeve jednoznamenkastim brojem bez pogreške. Gdje bi bila tvoja samoprocjena? Što misliš, kakva si u dijeljenju? Tu negdje. Aha, negdje između? Između, da. Mm-hmm. Niti dobro, niti loše ti to ide. Mm-hmm. A što bi mogla sad učiniti da iz te pozicije niti dobro, niti loše dođeš pa do ove gore? Pa svakako riješiti domaću zadaću iz matematike koju ste zadali i vi, draga djeco, i vježbati, naravno. Mm-hmm. I dok rješavaš, što bi bilo dobro da činiš? Da govoriš? Da govorim na glas. Aha, da govoriš postupak kako dijeliš, tako je. Naravno i rezultat možeš provjeriti. Kojom računskom radnjom ćeš provjeriti rezultat? Dijeljenje sa množenjem. Bravo. Da. E sad, samo procjena, odnosno samo vrednovanje. Razlikujem životinje i razvrstavam ih bez pogreške. U to sam sigurna. Dobro. U to znanje sam sigurna. Aha, jel se sjećaš što smo sve danas, na koje kategorije smo razvrstavali? Dakle, domaće i divlje životinje. Učili smo razliku između biljojeda, svejeda i mesojeda. Dobro. I razvrstavali smo ih naravno u grupe. Bravo, odlično. I čitam svaki dan. Ja obožavam čitati. Odlično. I jako volim hrvatski jezik. Taj predmet mi je bio jedan od najdražih. Voljela sam uvijek pisati sastavke i čitati. I danas smo učili da je danas Međunarodni dan dječje knjige. Budući se na današnji dan 1805. rodio veliki pisac dječjih bajki Hans Christian Andersen. Jel znaš još neko osim Ružnog pačeta? Djevojčica sa šibicama. Bravo. Mala sirena. Tako ime. Kraljevna na zrnu graška. Ali ja se nadam da će naši učenici sada potaknuti ovim našim pričanjem o Hansu Christianu Andersenu isto pročitati neku od tih bajki.
Tako je, draga djeco, pišite nam i šaljite svoje radove na adresu skola na trecem4@hrt.hr i riješite domaću zadaću. Vidimo se sutra. Bok!